Još mi možemo, poruka je puna simbolike koju svojom pjesmom i najnovijim spotom šalje poznati osječki tamburaški sastav Ravnica. Upravo tako i započeo je njihov veliki slavljenički koncert u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku u povodu 30 godina postojanja, a netom prije samoga početka uputili su i posebne pozdrave gledateljima STV-a. Našli smo malo vremena da vam se obratimo i da vas lijepo pozdravimo, jer poslije, ko zna kako ćemo izgledati, kako će nam biti, za sad smo još dobri. Dakle, ovdje smo na našem koncertu naših prvih 30 godina, 30 godina tamburaškog sastava Ravnica. Pokušat ćemo predstaviti sve one naše divne, lijepe, krasne pjesme koje smo svirali kroz 30 ovih godina, naravno uz naše članove koji su prolazili kroz bend, koji su svirali i koji su pjevali u tamburaškom sastavu Ravnica, od našeg osnivača Miroslava Škore preko Željka Barbe, Željka Vitovskog, Aleksandra Homokija, Antonija Krupilinskog, Branimira Helajza, Roberta Vučkovića i naravno ove naše postave koja održava ovu tradiciju već 30 godina. Lijep vam pozdrav svima i kako mi volimo reći ovako kad vas pozdravljamo, budite nam uvijek vedra i vesela lica, pozdravlja vas i voli tamburaški sastav Ravnica. Neka sam isti. Brojne su pjesme Ravnice koje su tijekom 30 godina ugledale svjetlo dana i bez kojih domaća glazbena scena ne bi bila ista. Sastav je osnovan 1993. godine, a kroz 30 godina kroz njega je prošlo 15-ak vrhunskih svirača i pjevača. Da još uvijek mogu i sami poručuju, a na radost i oduševljenje mnogobrojne publike.